akciju zatvoreni odlagališta neopasnog otpada. Prije nego što kažem nešto o tim konkretnim pozivima, istaknut ću kako je cijeli nacionalni plan oporavka i otpornosti, kao i ovi pozivi, prilika koja se ne propušta. Naime, bespovratni novac treba iskoristiti za poboljšanje kvalitete života danas, ali i razmišljati o tome što ćemo ostaviti iza sebe. Moramo i promijeniti neke obrasce ponašanja, učiti svoju djecu da Hrvatsku trebaju čuvati čistom, poticati da se otpad treba odvajati i reciklirati, a ova dva poziva su prilika za sva poduzeća koja se na pozive mogu javiti, jer treba uzeti obzir da snažno poduzetništvo i gospodarstvo da su temelj ne samo sigurnosti, nego i bolje standarda života. Što se tiče do sad objavljenih poziva Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja, poziva je bilo 6, istaknut ću kako je već do sada prema gospodarstvu otišlo skoro 200 milijuna kuna, a kada promatramo projekte vodnog gospodarstva, bilo ih je više od 70, a istaknut ću da je za grad Zagreb i Zagrebačku županiju, kada govorimo o javnoj vodoopskrbi, da je otišlo preko 40 milijuna kuna u tom smjeru. Istaknut ću isto tako odabrana područja grada Dubrovnika i općine Ston, isto je bilo 40 milijuna kuna, a kada se govori o vodoopskrbnom sustavu Petrinja Lekenik, preko 20 milijuna kuna je otišlo do sada u tom smjeru. Što se tiče ova dva poziva, prvi poziv koji se odnosi na postrojenje za biološku obradu odvojeno sakupljenog otpada, ukupna vrijednost tog poziva je 354 milijuna kuna, a kada govorimo o sanaciji zatvorenih odlagališta neopasnog otpada, tu je iznos 80 milijuna kuna.